U ovoj tjednoj rubrici Riješimo i problem pozabavit ćemo se promjenom podnih obloga. Naša dobitnica nije znala kako promijeniti pod u kuhinji bez narušavanja izgleda ostatka prostorije i kako odabrati one koje će najbolje odgovarati. Pa smo mi to učinili umjesto nje. Evo kako. Željeli bismo promijeniti podne pločice u kuhinji iz razloga što je to jedini dio koji nismo mijenjali kad smo renovirali kuhinju prije više godina. Te pločice su stare preko nekih 15 godina i sad su već u vrlo lošem stanju. Znači, od fuga koje su dosta oštećene do samog poda koji ima puno napuknuća, nekakvih oštećenja jačih i tako dalje. Ono što je nama najvažnije, odnosno što bi bilo jako dobro, da se zamijeni samo vidljivi dio, znači dio po kojem se hoda, tako da ne moramo rastavljati cijelu kuhinju. Keramičke obloge nerijetko krase naše prostorije više od desetljeća. Visoki troškovi i zahtjevni radovi često nas koče u zamjeni podnih ili zidnih keramičkih pločica. Promjena podne obloge nije toliko zahtjevan korak kao što se čini, osobito ako je riječ o manjim površinama kao u ovom slučaju. Mi ćemo zato postojeću keramiku na podu zamijeniti novom, točno prema zadanim dimenzijama. Alternativno može se postojeća obloga prekriti novom, ali to u ovom slučaju ne možemo napraviti jer nam pod tada ne bi bio u ravnini s parketom koji je u ostatku prostora. Prvo ćemo odabrati keramiku koja će krasiti pod u vlasničinu stanu. Asortiman je jako širok iz razloga što danas ljudi imaju puno zahtjeva. Znači, dosta ljudi želi što veće pločice, da ima što manje fuga, da kuhinja nema tih zadržavanja i problema. A ima i ljudi koji žele manje pločice jer takav jednostavno im se sviđa stil. Mišljenje je da manja pločica povećava prostor, ali nije. U principu velika pločica povećava prostor ili ima manje fuga i onda se to sve lijepo stopi u jedan prostor. Jednostavna keramička obloga u sivoj nijansi većih dimenzija naš je odabir iz više razloga. Nema sumnje da će odgovarati uz kuhinske elemente, ali i ostatak prostora. Istodobno, motiv koji podsjeća na beton vrlo je popularan, a sigurni smo da još dugo neće izići iz mode. I treće, jednostavno se održava. Ovo sada je predivno u odnosu na prije kako izgledalo, vrlo izgleda uredno, dobro odrađeno i svakako smo zadovoljna sam iznad očekivanja.